Sada ću vam pokazati kako ćete u aplikaciji otvoriti trening. Otvorite aplikaciju, zatim kliknete na kalendar. U kalendaru odaberete datum i trening koji želite odraditi. Kliknete na sami trening i ovdje će vam se otvoriti trening. Kod svake pojedine vježbe pročitajte upute trenera kako biste znali pravilno izvoditi vježbe. Odemo nazad i gore na ovu ikonu play pokrenemo cijeli trening. Vi vježbate zajedno sa avatarom. Nakon što odradite prvu vježbu ide pauza. U samoj pauzi vidite koja vam je već sljedeća vježba. Zatim počnete odrađivati drugu vježbu. Ako vam slučajno bude potrebno napraviti pauzu u samoj vježbi, možete kliknuti na slikicu vježbe i na taj način zaustaviti trening. Zatim, kada ste spremni ponovo nastaviti, kliknite play. Aplikacija će odbrojati 3 sekunde čisto da se stignete pripremiti i nastaviti vježbu odrađivati do kraja. Ako pauzu želite preskočiti, možete to napraviti tako da kliknete dole kvačicu i nastavite vježbati odmah sljedeću vježbu. Nakon što odradite cijeli trening, aplikacija će vam ovako lijepo čestitati. I svi bodovi će se registrirati u samoj aplikaciji. I da ste odradili taj trening. A to ćete provjeriti tako što vam na svakoj vježbi mora biti ova zelena kvačica. Ako slučajno nije, to možete i sami ručno označiti tako što kliknete na samu slikicu vježbe.